Utakmica 18. kola treće Hrvatske nogometne lige između Marsonije i Slavonije iz Požege ostaće crnim slovima upisana u povijest oba kluba. Naime, u sedmoj minuti na terenu se srušio nogometač Marsonije Požežan Bruno Boban, koji je ove zime baš iz Slavonije stigao među bijelo-crne. Uslijedila je reanimacija prvo dežurnog liječnika, dok je pomagao i sam trener Marsonije Robert Špehar. Nakon toga došla i hitna, koja je pokušala isto. Reanimacija je dugo trajala. Pokušalo se s elektrošokovima, međutim Bruno Boban nije davao znakove života. i gre ači jedni i druge momčadi, kao i svi prisutni, bili su u šoku. Trener Špehar pokušavao ga je nekoliko puta dozvati, međutim spasa i pomoći više nije bilo. Očito je Boban doživio srčani udar ili je pri trenutku kad ga lopta pogodila u prsa pukla aneurizma, uslijed čega je došlo do zastoja srca. Nažalost, dogodila se nova tragedija na nogometnim terenima, te je otišao još jedan mladi život. Boban je imao 25 godina, a prije toga je u drugoj minuti namestio pogodak Balentoviću za vodstvo Marsonije od jedan Međutim, rezultat i sve oko nogometa, te kada će se odigrati oba utakmica, uopće više nije važno.